Poslije ćemo nešto reći o vježbama iz područja pneumatike. Prva vježba je direktno upravljanje jednoradnim cilindrom. Naziv vježbe gravitacioni spremnik. Gdje se može vidjeti slika koju ćemo reći. Klipnjača jednoradnog cilindra 1.0. Promjera klipa 25 mm izbaci komponentu iz spremišta kada se pritisne tipkalo razvodnika 3/2. Dok je tipkalo pritisnuto, klipnjača ostaje u izvučenom položaju. Kad se tipkalo otpusti, klipnjača se vrati u početni položaj. Na položaju 1.0 imamo jednoradni cilindar, gravitacioni spremnik i predmete unutra. Na položaju razvodnika 3/2, odnosno tipkala, potrebno je nacrtati sljedeće. Aktuator, odnosno jednoradni cilindar, mjesto razvodnika, pripremna grupa zraka i kompresor. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je napraviti: nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i priključke ventila, ispitati shemu na računalu s programom FluidSync Pneumatics. Na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Mjesto za pneumatsku shemu. I na kraju treba specificirati oznake, komade i naziv komponenta. Sljedeća vježba je direktno upravljanje dvoradnim cilindrom. Naprava za razvrstavanje. Položajna skica. Dvoradnim cilindrom 1.0 promjera 25 mm pomiču se predmeti koji dođu ispred ploče spojenim na klipnjaču. Uključivanjem sklopke klipnjača izlazi u izvučeni položaj, a isključivanjem sklopke klipnjača se vraća u početni položaj. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente priključke ventila te specificirati elemente. Ispitati shemu na računalu s programom FluidSync Pneumatics, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Pneumatska shema, kompresor, pripremna grupa zraka, razvodnik i aktuator. Vježba broj 3. Indirektno upravljanje jednoradnim cilindrom. Svezanje radnog komada. Jednoradni cilindar s promjerom klipa 100 mm steže radni komad kada aktiviramo tipkalo na upravljačkom razvodniku 3/2. Klipnjača jednoradnog cilindara ostaje u izvučenom položaju sve dok je tipkalo pritisnuto, a počne se vraćati u početni položaj kada se pusti tipkalo. Potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i priključke ventila, ispitati shemu na računalu s programom FluidSync Pneumatics. Na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Pneumatska shema. Specifikacija elemenata. Sljedeća vježba je indirektno upravljanje dvoradnim cilindrom. Monostab. Radi se o preši. Klipnjača dvoradnog cilindra nakon aktiviranja tipkala razvodnika 3/2 izlazi i upreše radni komad, a nakon otpuštenja tipkala vraća se u polazni položaj. Glavni upravljački razvodnik je 5/2 aktiviran pneumatski. Cilindar je promjera 250 mm i troši velike količine zraka.
Na osnovu položenih skica i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i priključke ventila, ispitati shemu na računalu u Fluidsimu i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položena skica preše i pneumatska shema. Naravno, specifikacija elemenata. Sljedeća vježba je indirektno upravljanje dvoradnim cilindrom Bistabil. Skretnice. Dvoradni cilindar s promjerom klipa 100 mm prebaci skretnicu na ulaz jedne odnosno druge staze. Pomak u jedan odnosno drugi položaj skretnice obavlja se različitim razvodnicima 3/2 tipkaline. Glavni upravljački razvodnik 5/2 aktiviran je pneumatski. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i priključke ventila, ispitati shemu na računalu u Fluidsimu i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Pneumatska shema skretnice i specifikacija elemenata. Sljedeća vježba, kontrola brzine klipnjače cilindra Bistabil. Memorijsko upravljanje. Bistabil kontrola brzine klipnjače cilindra. Klipnjača dvoradnog cilindra izvučit će se kada aktiviramo tipkalo. Klipnjača ostaje u izvučenom položaju sve dok ne aktiviramo drugo tipkalo. Signal sa drugog tipkala će djelovati samo ako je prvo tipkalo otpušteno. Klipnjača se vraća u početni položaj. Brzina klipnjače se može podesiti u oba smjera. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i napraviti specifikaciju elemenata. Ispitati shemu na računalu u Fluidsimu, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Mjesto za pneumatsku shemu i mjesto za specifikaciju elemenata. Potrebno je nadopuniti tablicu. Sljedeća vježba je granični prekidač. Radi se o spremniku. Pritiskom na tipkalo razvodnika 3/2 klipnjača dvoradnog cilindra izlazi i izbaci kuglice iz spremnika na trak. Dolaskom u izvučeni položaj mehanički granični prekidač daje nalog, signal za uvlačenje klipnjače u početni položaj. Na temelju položajne skice koju vidimo ovdje i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente priključka ventila i specificirati elemente. Ispitati shemu na računalu u Fluidsimu i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Pneumatska shema i specifikacija elemenata. Vježba koja slijedi, logička ili funkcija. Dobava predmeta. S dva različita mjesta može se aktivirati tipkalo razvodnika 3/2 i pokrenuti klipnjaču dvoradnog cilindra koja premješta dijelove iz gravitacijskog spremnika. Došavši u izvučeni položaj, klipnjača se automatski vraća u početni položaj. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i priključke ventila, ispitati shemu na računalu u Fluidsimu, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položajna skica nalazi se ovdje, a mjesto za pneumatsku shemu nalazi se ovdje. Tablica koju je potrebno specificirati elemente nalazi se tu. Vježba logička i funkcija.
Naprava za utiskivanje. Klipnjača dvoradnog cilindra koja je upravljena glavnim razvodnikom 5/2 bistove izvući će se i utisnuti oznaku ako su aktivirana oba tipkala razvodnika 3/2. Otpuštanjem tipkala i dolaskom u izvučeni položaj, klipnjača se automatski vraća u početni položaj. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i napraviti specifikaciju elemenata. Potrebno je ispitati shemu na računalu. Na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položajna skica se nalazi ovdje. Mjesto za pneumatsku shemu naprave za utiskivanje nalazi se ovdje i tablica za specifikaciju elemenata nalazi se ovdje. Vježba kombinacija logičkih funkcija. Dobava kutija iz gravitacionog spremnika. Pomoću dvoradnog cilindra dobavljaju se proizvodi iz spremnika. Dobava se ostvaruje pritiskom na ručno tipkalo uz dva različita mjesta. Uvjeti za kretanje klipnjače u izvučeni položaj jesu da ima proizvoda u spremniku i da se klipnjača nalazi u uvučenom položaju. Dolaskom u izvučeni položaj automatski se vraća. Na osnovu položajne skice, koja je ovdje, i teksta zadatka, gore čitano, potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i napraviti specifikaciju elemenata, ispitati shemu na računalu u funkciji, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Mjesto za pneumatsku shemu nalazi se ovdje, a tablica za specifikaciju elemenata ovdje. Sljedeća vježba, podešavanje brzine klipnjače cilindra. Naprava za probijanje. Pritiskom na tipkalo, klipnjača dvoradnog cilindra izlazi maksimalnom brzinom u izvučeni položaj i probije prozirnu traku. Dolaskom u izvučeni položaj aktivira se granični prekidač i klipnjača se polako vraća u početni položaj. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, praviti specifikaciju elemenata, ispitati shemu na računalu u funkciju i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položajna skica se nalazi ovdje, a pneumatska shema treba biti ovdje. Specifikaciju elemenata napraviti u ovoj tablici. Sljedeća vježba, tlačno upravljanje prosvjetno tlačnim ventilom. Naprava za savijanje. Plastični komad preše se kalupom koji je spojen na dvoradni cilindar. Kalup se izvlači i dubljuje plastiku kada pritisnemo tipkalo. Kvalitetno utiskivanje dna može se postići samo ako je postignuta dovoljna sila utiskivanja. Povrat kalupa ostvaruje se kada se dostigne dovoljan pritisak na izradu. Sila pritiska je podesila. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, napraviti specifikaciju elemenata, ispitati shemu na računalu, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položajna skica je ovdje, a pneumatska shema treba biti ovdje. Specifikacija elemenata nalazi se ovdje. Sljedeća vježba je vremensko upravljanje. Naprava za ljepljenje. Aktiviranjem tipkala klipnjača dvoradnog cilindra sporo izlazi kako bi se ljepilo sušilo na premazanim drvenim pločama. Ljepljenje ploče kontakt traje 10 sekundi. Nakon isteka vremena klipnjača se automatski vrati u uvučeni položaj uz mogućnost namještanja brzine klipnjače pri povratku. Na osnovu položajne skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i napraviti specifikaciju elemenata, ispitati shemu na računalu,
Na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položena skica je ovdje. Pneumatska shema ovdje i tablica za specifikaciju elemenata ovdje. Sljedeća vježba, upravljanje ovisno o putu. Uređaj za prebacivanje paketa. Pakete koji stižu donjom trakom, dvoradnim cilindrom dižemo na gornju traku, a drugi dvoradni cilindar gurne paket na drugu varkastu stazu. Cilindar 2.0 vraća se nakon što se vrati cilindar 1.0. Redoslijed kretanja cilindara prikazan je dijagramom put koraka. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i sastaviti listu komponenti, specifikacije elemenata. Potrebno je ispitati shemu na računalu. Na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položajna skica. Dijagram. Pritiskom na start. Cilindar 1.0 izlazi u izvučeni položaj, ostaje do ovdje, zatim u trenutku dolaska cilindra 1 u izvučeni položaj aktivira se izvlačenje klipnjače cilindra 2.0 prema van. Po vraćanju klipnjače klipa cilindra 1.0 u uvučeni položaj, granični prekidač aktivira cilindar 2.0 koji se također uvlači. Pneumatska shema ovdje i specifikacija elemenata ovdje. Sljedeća vježba, blokirajući signal, VDMA metoda. Naprava za savjerenje. Aktiviranjem startnog tipkala dvoradni cilindar 1.0 steže izradak. Nakon stezanja klipnjača dvoradnog cilindra 2.0 vrši se vijanje liva. Redoslijed povratka klipnjača cilindra prikazan je dijagramom put koraka. Na osnovu položene skice teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, označiti komponente i sastaviti listu komponenti, specifikacije elemenata, ispitati shemu na računalu u FluidSimu, na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Ovdje vidimo položenu skicu i ovdje vidimo dijagram put koraka. Oznaka 1.0, cilindar 1.0, oznaka 2.0, cilindar 2.0. Pritiskom tipkala, cilindar 1 izlazi van i pritišće plin. Ostaje u tom trenutku tako dugo dok se izvuče cilindar 1.0 van, aktivacijom graničnog prekidača aktivira se izlazak cilindra 2.0 i njegovo vraćanje unutra. Po aktiviranju graničnog prekidača na cilindru 2.0 i povratku klipnjače u uvučeni položaj, okreće se otpuštanje cilindra 1.0, odnosno uvlačenje klipnjače u uvučeni položaj. Pneumatska shema prikazana je ovdje. Ovdje treba napraviti specifikaciju elemenata. Sljedeća vježba, blokirajući signal, kaskadna metoda. Uređaj za zakivanje. Dvije spojnice treba zakovati na djelomično automatizirane preše. Dijelovi i zakovice ulažu se ručno, a nakon zakivanja vade se iz naprave. Automatizirani dio radnog procesa sastoji se od stezanja dijelova cilindrom A, oznaka 1.0, i zakivanja cilindrom B, oznaka 2.0. Nakon obavljenog rada, cilindri se istim redoslijedom vraćaju u početni položaj.
Redoslijed kretanja cilindara prikazan je funkcionalnim dijagramom put korakom. Na osnovu položene skice, koja se nalazi ovdje, i teksta zadatka potrebno je odrediti broj kaskada i nacrtati funkcijski krug. Nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, ispitati shemu na računalu i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Alfanumerički zapis A plus B plus B minus A minus. Cilindar A izlazi van, cilindar B izlazi van, cilindar B se uvlači i cilindar A se uvlači. Funkcijski krug i pneumatska shema. Blokirajući signal, kaskadna metoda. Uređaj za savijanje lima. Na pneumatskom uređaju za savijanje lima kliknut na dvoranog cilindra 1.0 A, steže izrdak, nakon toga kliknut dvoranog cilindra 2.0, vrši prvo savijanje i vraća se u početni položaj. Kliknut dvoranog cilindra 3.0, se nalazi ovdje, izlazi i savija lim do kraja. Nakon što je cilindar 3.0 u uvučenom položaju, cilindar 1.0 A otpušta izrdak. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je odrediti broj kaskada i nacrtati funkcijski krug. Nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, ispitati shemu na računalu i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Funkcionalni dijagram, alfanumerički zapis, funkcijski krug i pneumatska shema. Sljedeća vježba, taktna metoda. Uređaj za savijanje lima. U pneumatskom uređaju za savijanje lima kliknut dvoranog cilindra 1.0, ovaj ovdje, steže izrdak, nakon toga kliknut dvoranog cilindra 2.0 B, vrši prvo savijanje i vraća se u početni položaj. Kliknut dvoranog cilindra 3.0 C, izlazi, savija lim do kraja. Nakon što je cilindar 3.0 C u uvučenom položaju, cilindar 1.0 A otpušta izrdak. Na osnovu položene skice i teksta zadatka potrebno je nacrtati pneumatsku shemu upravljanja, ispitati shemu na računalu u funkcijama i na pneumatskom stolu spojiti komponente i pustiti sustav u rad. Položena skica, funkcionalni dijagram, pneumatska shema,